Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca pripremilo je poseban program za najmlađe. Advent u Zajčiću djeci je omogućio da u stručno vodstvo otkriju kazališne čarolije Galerije Zajc. Priča priču i o povijesti kazališta, ali je i interaktivna i o svakodnevici kazališta. U interaktivni dio spadaju i razni dijelovi kostimografije koje djeca mogu isprobati. Krune, šešire, mogu se poigrati sa našom maketom kazališta, malo paliti reflektore, zatvarati, otvarati zastor, okretati rundbinu, mogu se slikati u šumi Striborovoj, mogu pročitati šta se događa iza pozornice, čuti neke anegdote o kazalištu. Uz galeriju posjetitelji su danas mogli vidjeti i neke scene iz baleta Orašar, koji izvodi dječji plesni, baletno-plesni studij Riječkog kazališta Kamov. A sljedeću subotu isto tako fragment iz njihove nove predstave 2000 sekundi, koji izvodi dramski, isto tako dječji studio Riječkog kazališta Mladih Kamov. Advent u Zajčiću može se posjetiti iduće subote, 17. prosinca, a galerija je otvorena svaki petak od 17 do 19 sati i svaku subotu od 10 do 13 sati.